Vidite, sve je pod kontrolom. Evo, upravo se nalazimo u jednom velikom šopu gdje je upravo jedan gospodin mi objašnjava ovaj čamac. Ja sam mušterija da uzmem recimo čamac, pošto su velike poplave, jeli, kako vidite tamo po Derventi, pa kad dođem sada u ljeto da bi se mogao u sve dijelove Derventi doći. Dobar dan, gospodine. Hoćete mi reći koja je ovo marka čamca i šta se i cijena i tako, ako je moguće? Jačim. Čamac, turbo dizel. Turbo dizel? Jeste. Dvosjet. Dvosjet. Godina proizvodnje 39. Ja? Ne, Space 1995. Što bi rekli na naški svemir 2019. Je? To je zadnji model, veoma rijetka, kako se zove serija, napravljena je možda 4,5, mislim da 5 nije uspio. I kako se zove, to je raritet među čamcima. I mogu vam reći da ako ovo kupite, to će vam trajati do vijeka. Znači, da li ovaj čamac može ići u slatke vode, jel? Jeste, može i za slatke vode, može i za kisele. Znači, za kisele vode. Evo vidite kako su točkovi, ovo su aluminijski točkovi, posljednja proizvodnja. Aluminijski dimovi, ne napumpavaju se, sami se napumpavaju. Same se napumpavaju, znači ratna. I plus je kabriolet, jel? Čujte, ne možete pokisniti. Evo vidite. Imate prostora, ako želite, evo za dvoje djece možete ovdje potpuno ustaviti. Ovo je za 4 osobe, jel? Ne, to je za 2 osobe, sportski. Sportski za 2 osobe. Ali može se preurediti, ako imate familiju, da bude za 4 osobe, za 6 osoba. Dobro. A cijena? Cijena kako vidim napisana je staklo ovdje. Cijena je, to je samo, kako se zove, provizorno, nije konkretno određeno, to je sve do kupca i rate mušterije, mi insistiramo na cjenkaju. Je li ovo injection, full injection? Jeste, da. Evo, pogledajte, ovo je nešto, posljednja riječ tehnike. Da vidim. Ovaj kajš kad vam pukne, vi samo jednostavno prekopčate i opet nastavite dalje, ovdje popustite jedan šaraf, dignete gore i to, razumijete. Znači ne može vas ostaviti na pol mora, da pukne kajš i to. Da, evo ovdje imamo sve komplet, znači sidra su plastična sidra. I ovdje za spasavanje. Sidra koja plutaju. A sidra koja plutaju? Sidra koja plutaju, nova tehnika, kako se zove, usidravanja. Rekli ste mi cijenu? Pa čujte, možemo se dogovoriti, ako se stvarno pravi kupac, jedno 10.000 australskih dolara. Da, Ozi dolar. Pošto je danas specijalna prodaja, ove nedelje može biti jeftinije. Dobro, hvala. Razmislit ćemo.